Negdje moj motiv za prijavljivanje i učešće u ovim seminarima, odnosno edukacijama ili treninzima, je bio rad na sebi i neko podsjećanje na neke važne vještine koje su korisne kako i na ličnom, tako i na profesionalnom nivou. Mogu slobodno da kažem da su svi treninzi ispunili moje očekivanja i više nego zapravo nego što sam očekivala. Zaista je bila divna atmosfera, podržavajuća, nekako je vladao i timski duh i svi smo imali priliku da radimo na sebi i da unaprijedimo neke osobine, odnosno vještine za koje smo smatrali da nisu u dovoljnoj mjeri bili razvijene za nas.